Jako ceau mi uletí tu. A Polako, uuu, ja si vidila ono. Nisam. Ali ja Polako, nisam. Polako, slušaj, Polako, ja moram to snimit lipo nisam, da bude. A nisam, zato sad negdje drugo gledam. Pa gledaj tamo gdje ono žuto. Ne tamo, ne tamo. Nego ovdje. Ono tamo. Taman u našem selu. Ono ti je taman u našem selu. Glavno gdje su cijeće. Jel tako, Toni? Da. Znači, slušaj, ovo je sad litnje nevrime. Sprema se jaka orđulja. Eno je, jesi vidjela? Ona je neka deblja bila, nešto tako. Ja ću ovaj stak dok ne prođe nevrime. Ne znam. Ja opršća. Nemoguće je šta, mene čeća zove munjolovac. Munjolovac bol. Zašto? Pa zato što ja sam lovac na munje. Ti ne daš nikad na munje, odmah bižić kući, jel? Ti ovaj slikaš munju sa sebom, jel tako? Kako ću slika munju, munja već udre, a ja dok nju slikam ona nestane. Bole me ruke. A da imam GoPro kameru, bok te snimila cijelo na vrijeme. Mala bi te sve ovako... Ma bišća ne priča koliko je ljudi poginilo kada je udrila munja u nju. Vidjela sam munju. Dej. Što? Gdje si je vidjela? Pa tamo. Bila je brzo nestala. Ja nisam nigdje vidjela bom. Velika munja bila. Čekaj, grmi, a ne siva. A meni se čin da ne siva. Jesi vidjela ono? Da, ono je iza bilo, ono je tamo iza bilo, skroz iza onoga mosta. Iza ko oblak, jel tako? Da. Ali veliko... Ej, ne, ja mislim da dolazi prema vamo, eno ono tamo. Ne, sam grmljavinu! Dobro, ne zove se to grmljavinu, a to se zove munja, reci grom, grom ti je bolje. Reći, možeš reći grom. Luce ima ono. Bađi, bježi, bježite! Bježite, ne vidite nigdje! Ko prolazi? Ivana. I Luce. Ali idete ča! Ali kako ako se sprema kiša? Ma hoće. A gdje ti ideš? Nema, ajde! Pazi, pazi da te ne uvati kiša! Ima kiša obran. Dobro onda. Ima kiša obran. Bila sam jedna. Ej, jebim ti poruke. I došla ti je poruka